svaki dužnosnik, javno poznata osoba, kako onaj koji je u politici, tako i drugi, kada dođu u bolnicu u sustav javnog zdravstva, onda ne bi trebali i ne smije imati veća prava od onih drugih korisnika javno-zdravstvenih usluga koje su u tom trenutku traže takvu uslugu. Ako želi preko reda, ima privatno zdravstvo, neka plati. To je ono što treba reći. 2023. sam na moju žalost bio korisnik usluga zdravstvenog sustava. Nisam imao osjećaj da sam bilo što dobio preko reda, dakle, redovno, i bio sam zadovoljan takvim uslugama. Ne znam zašto onda ministar nije tako postupio, ako nije postupio. Naime, referiram se na ono što je u medijima bilo, da ga je tamo i dočekao zaštitar. Dakle, pretpostavljam da u tom slučaju nije kao običan građanin došao u čekaonicu. Prijavio se na trijažu i čekao svoj red. Ali ne bih htio na temelju neprovjerenih ili na temelju donositi još tri sud, pa ćemo se za sada zadržati na tome. A kako komentirate ostavku gospođe Šimundić, Ane Marije, i njezinoj izloženosti prijednjama? Što se tiče ovoga drugoga, svako ko se kandidira na javnu dužnost, ko prihvati takvu dužnost, mora biti spreman da će zbog svoje vidljivosti biti izložen pritiscima i prijetnjama. Što se tiče prijetnji, one su kazneno djelo i prijavljuju se policiji. A što se tiče pritiscima, ako se s time ne možete nositi, onda trebate razmisliti o drugoj dužnosti. Što se tiče bolnice Sveti Duh, ona je dosta bila u medijima, po mom mišljenju nekad i sa povećanom količinom pažnje medija u odnosu na događaje i posebno u odnosu na neke druge bolnice. Ali to je sad stvar između ostalog i uređivačke politike koje se ja ne bih htio miješati. Ali nije mi problem primijetiti recimo oko onog virusa koji je bio kod novorođenčadi, da je ta bolnica bila dosta u fokusu medija, a neke druge kod kojih se to isto dogodilo nisu. Zašto je to tako, možemo pretpostavljati. Trebala da podnijeti ostavku po vašem mišljenju, gospođa Šimundić? Ako je već podnijela ostavku, onda ne mogu ja reći da nije trebala, jer ona bolje od mene zna zašto je podnijela. Tako da ste mi postavili pitanje na malo krivi način. Donacija je stranka zadovoljna donacijom u prethodnom? U kom smislu zadovoljna? 9000 nešto, čini mi se, zadovoljavajući iznos. Što se tiče potreba stranke, obzirom da 2023. godina nije izborna, bilo je tek nešto izbora za mjesne odbore u nekim gradovima gdje je bila ta vrsta aktivnosti, ostalo je, obzirom na sredstva iz proračuna, bilo dovoljno za poslovanje stranke, a u ovoj takozvanoj super izbornoj godini očekujemo da će biti nešto više donacija, pa onda da 2024. taj iznos to ne bi bilo dovoljno, ali za 2023. je dovoljno. Kao što vidite, preživjeli smo, živit ćemo i dalje.